su socijaldemokrati spremni za zagrebačke izbore ako dođe? Pa socijaldemokrati svakog dana rastu, jačaju. Mi smo mlada organizacija, evo prije nekoliko dana, mislim da smo registrirani kao politička stranka. Svakim danom imamo sve više članova, priključuju nam se ljudi iz različitih društvenih sfera. Da, i za zagrebačke izbore, kad god oni bili, socijaldemokrati će biti relevantna, ozbiljna i jaka politička snaga koja će konkurirati za pobjedu na izborima u gradu Zagrebu. Vidite li se kao kandidat možda na tim izborima za gradonačelnika? O tome je sada prerano govoriti. Sad trenutno sam predsjednik gradske organizacije, vodim organizaciju i vodit ću ju u pobjedu na lokalne izbore.